Poštovani gledalci, u prethodna dva predavanja govorili smo o konceptu islamskih financija, islamskog financijskog e, sistema, pregledu islamske financijske industrije u svijetu, izazovima sa kojima se suočava, a onda smo govorili i o načinima na koje Islamska banka zarađuje, načinima kako mobilizira kapital i kako taj kapital koji je mobiliziran u vidu financiranja. Dakle, govorili smo o usklađenosti konvencionalnog financijskog, odnosno, bankarskog modela sa Islamskim financijskim sistemom, spomenuli određene razlike, karakteristike Islamskog financijskog e, sistema i svakako nismo opteretili e, predavanja smatrajući da e, to nije potrebno dakle, u ovom obimu sa svim financijskim modelima koje imamo u islamskom bankarstvu, već smo govorili kroz primjere, praktične primjere kako to izgleda na e, terenu. Nadam se da e, ovo ima dobar odjek, e, broj ljudi koji su mi se javljali nakon e, ovih predavanja tražeći savjete. E, govorimo o poslovnim ljudima koji su e, tražili savjete na koji način mogu i prodavati stanove i automobile kako da usklade jeli, svoje poslovanje sa e, islamskim financijama što nas također zaista dodatno raduje da su ljudi željni e, ovog koncepta i žerni dakle e, informacija vezani za ovaj e, koncept danas ćemo malo više govoriti o kamati obzirom da se često susrećemo sa pitanjem šta je zapravo kamata gdje je ona u modernom kontekstu zašto je zabranjena zašto postoji stigma da se zabrana kamate veže samo za islamski e, koncept, odnosno samo za islam, gdje ćemo razuvjeriti dakle, da se radi o e, ekskluzivi koju islam ima e, nad kamatom, odnosno da je islam jedini koji zabranjuje kamatu, što nije tačno. E, šta je kamata, kako je nastala, koju ulogu ima danas u modernoj e, ekonomiji i svakako govorećemo o određenim kritikama koje su na račun kamate kazali e, i ekonomski stručnjaci, a i svakako e, napravit ćemo jedan e, pregled, dakle, kako to, e, li koji je bio tretman kamate kroz, kroz e, historiju. E, ono što možemo kazati, dakle, da je moderna definicija kamate, e, da je to jednostavno cijena pozajemljenog novca. Dakle, onaj novac koji se pozajemljuje, nebitno o namjeni E, tog pozajmljenog kapitala dakle e, po islamu se mora vratiti u istom onom iznosu e, dakle u istoj visini iznosa koji je pozajmljen ukoliko se desi da zajmoprimac kada vraća dakle svoj dug zajmodavcu e, doda nešto preko onog iznosa koji je pozajmio ali je to čin dobre volje i nije prethodno uvjetovan, dakle prije pozajmljivanja, onda se to ne smatra, ne smatra zabranjenim. Jer imamo i hadis Poslanika koji kaže da su najbolji oni koji najbolje jel, ili najbrže vraćaju svoje dugove, tako da je dozvoljeno ukoliko to prethodno nije uvjetovano. I ukoliko je to dobra volja zajmoprimca dakle da svoj dug vrati na taj, na taj način što će dodati od sebe ovdje često ljudi prave zamku pokušavaju da prevare i sebe i druge tako što natjeraju onoga koji prima du, dakle zajam da obeća da će vratiti više nego što je pozajmio dakle u tom momentu čim se prije pozajmice definiše to povećanje koje će se vratiti na kraju to se odmah smatra, smatra kamatom dakle povišica može biti samo čin dobre volje onoga koji vraća dug. I nikako ne smije biti ni na koji način prethodno uvjetovano od strane zajmodavca. Dakle, ako sam ja posudio 100 eura, meni je dozvoljeno da zajmodavcu vratim 150 eura, ali kao čin moje dobre volje. Ukoliko zajmodavac kaže evo ti 100 eura, ali obećaj mi da ćeš mi pokloniti dodatno 50 i tako dalje, sve što se dakle na taj način prethodno definiše potpada pod definiciju Kamate, jer kamata po modernoj definiciji je cijena pozajemljenog novca. Kamatom se svakako e, bavi i Kur'an, bavi se i hadis, odnosno e, govor e, poslanika, i selam. Ono što jeste definicija, odnosno terminološki e, riječ er riba na arapskom, koja znači kamata, znači dakle povećanje, porast, dodavanje, umnožavanje, tako da i sama definicija erriba se potpuno slaže sa definicijom e, kamate, e, a to znači dakle, da je to bilo koji dodatni iznos koji se naplaćuje od dužnika. E, ovdje je jako bitno napomenuti, e, vrlo je tanana razlika e, između toga da čovjek pozajmi novac, e, uzme kamatu od toga ili isti taj novac investira, dakle i od toga naravno ostvaruje Profit. Šta je ovdje razlika? Razlika je u riziku. E, odnosno u riziku visine tog profita ili čak gubitka. Na primjer, ako ja pozajmim nekome 1000 eura, uvjetujem ga da mi vrati 1200, to je kamata. Ali ako ja nekome ko pokreće posao, pazite, isti posao, znači neko pokreće isti posao, da se vratimo, ja mu pozajmim 1000 eura i kažem mu vratit ćeš mi 1200. To je kamata i to je zabreno. Ali, isti taj čovjek, isti posao u pitanju, ja mu dajem 1000 eura i kažem ovo ti je investicija za taj projekat, bit ću jedan od tvojih investitora, bit ću možda jedan od tvojih shareholdera, bit ću jedan od tvojih partnera u poslu, ali eh, hajde da dogovorimo procenat ovaj, ukoliko dođe do profita, ali isto tako spreman sam da snosim i gubitke od tog poslovanja jer taj biznis može da uspije ili da ne uspije. U prvom slučaju kada pozajmljujemo i uvjetujemo da nam se kamata vrati odma, mi smo jednostavno izbjegli rizik od poslovanja. U drugom slučaju kada investiramo, potpuno snosimo rizik da ovaj sutra taj posao možda i propadne, a možda i uspije i od njega i od njega zaradimo. E, kamata u ovom smislu definicije e, Cijene pozajemljenog novca vuče korijene odavno. Kamata se spominje još prije nekoliko hiljada godina, dakle 3-4 hiljade godina su prvi korijeni kada je spomenuta kamata, pa onda u Hamorabijevom zakoniku, ali ovaj vid kamate se spominje, dakle, odnosno ovaj način kamatnog poslovanja gdje se pozajemljuje novac zapravo vuče korijene i od samog osnivanja bankarstva u srednjem vijeku kada su ljudi jednostavno svoje zlato založili kod vlasnika trezora koji su to zlato čuvali, pa su onda naplaćivali određenu naknadu, pa su vremenom vidjeli da ljudi to zlato ne povlače, pa su počeli da koriste to zlato za dalja ulaganja i pozemljivanja, onda naplaćivali kamatu i tako dalje. To je dakle preteča bankarstva, čak i ubrzo nakon toga počinje da, da se i počinju se osnivati zapravo banke u Italiji, Francuskoj, Engleskoj i tako e, dalje. Ono što e, pokušavaju, dakle, naći kao opravdanje e, kamate, odnosno bavljanja kamatom, jeste da kamata zapravo e, ima tri svoje kategorije ili tri elementa e, koja jednostavno kamatu čine, čine e, prihvatljivom, a to je, dakle, faktor likvidnosti, faktor vremena i faktor faktor rizika faktor likvidnosti znači da ja ukoliko pozajmljujem dakle ja se odričem odnosno smanjujem svoju likvidnost jeli ostajem bez dijela svojih operativnih sredstava pozajmljujem to e, i na taj način rizikujem jer taj ko, ko, kome je sam pozajmio može da mi vrati ili ne vrati e, drugi dakle faktor jeste faktor vremena dakle ja ipak čekam određeno vrijeme i treći faktor jeste faktor rizika, jer rizikujem da mi taj neko ne vrati. Neko će me sada pitati, pa dobro, u prvom slučaju si kazao da e, onaj ko pozajmi nema rizik. E, on nema rizik od poslovanja, od gubitka, ali ima rizik, dakle, da se može desiti nešto da onaj ko e, kome ste pozajmili novac ga ne vrati. Ono što e, kamatu čini zaštićenom jeli, e, transakcijom jeste da e, naravno ukoliko se javno pozajmljuje, potpisuju se ugovori, ovjeravaju se i tako dalje, jednostavno da će državni aparat stati za vas dok vam se kompletan dug ne vrati i ne namiri. Tako da to znači da zapravo nemate rizik od poslovanja. Ukoliko investirate, vi svjesno ulazite u rizik da će možda taj posao sutra propasti i da ćete vi ostati bez prihoda i nećete moći da se žalite nikome da ste ostali bez prihoda ovaj svog novca jer svako će vam kazati dakle da jednostavno vi ste, vi ste uložili rizikovali ste izgubili ste i to je, to je sasvim normalno i prihvatljivo i zakonito dakle e, nemate pravo potraživati uložena ili investirana sredstva nazad jer vas niko nije prevario nego jednostavno posao nije, nije proradio e, koje su to karakteristike kamate odnosno karakteristike koje su vezane iza er riba onu kuransku definiciju kamate i ujedno ujedno e, kamatu. E, postoje određeni određene situacije kada e, se neke pojave ili određene, određene aktivnosti nazivaju kamatonosnim, a da zapravo nisu, odnosno ne potpadaju pod onu definiciju er riba koja je spomenuta u Kur'anu. Na primjer, ulazite u mobil shop. E, vidite da cijena mobitela glasi, na primjer, 500 eura. Na odloženo plaćanje, ne znam, mjesečna rata je toliko i toliko, ali na kraju plaćate, ne znam, 600 ili 700 eura. I onda kažu kao kamata je toliko i toliko. Nije to kamata. Dakle, tu se radi o e, klasičnoj e, jeli, e, transakciji na odloženo plaćanje gdje je vama dozvoljeno da povećavate cijenu proizvoda i nije to dakle er riba koji je zabranjen odnosno kamata koja je zabranjena ne potpada pod onu definiciju kamate koju Kur'an zabranjuje ali to su vrlo redke situacije 95% slučajeva dakle sve ono što se naziva kamatom i u konvencionalnom smislu potpada pod definiciju kamate i u onom kur'anskom smislu. Koje su to karakteristike kamate? Prije svega jeste da jeste kamata pozitivna i unaprijed definisana. Dakle kamata je pozitivna, što to znači e, onaj ko, ko se obaveže dakle, da će da e, pozajmiti novac vraća kamatu koja je jeli, odnosno povećanje iznad tog pozajmljenog iznosa i ona je unaprijed definisana i fiksirana. Dakle ne može se ne može se e, promijeniti, ne može se odustati od nje i tako dalje. Uh, veže se za vremenski period i sumu kredita, dakle to je vrlo lako, pozajemljujete na određeni period, cijena kamate je toliko i toliko, odnosno uh, visina kamate je toliko i toliko procenata u odnosu na pozajmljeni iznos, dakle vi plaćate uh, kamatu. Njeno plaćanje je zagarantovano bez obzira na uh, prihod ili svrhu zbog kojeg pozajemljujete. Dakle vi možete uzeti dug na kamati i investirati ta sredstva. Uh, međutim, onaj ko vam je pozajmio novac i unaprijed ste to definisali kao dug koji će on vratiti sa kamatom, njega ne zanima da li ćete vi da u tom poslu. Zato je tu možda mala razlika, jednostavno preformulacija samog partnerskog odnosa gdje transakcija sasvim može biti, sasvim može biti halal. Dakle, umjesto da kažete zajmodavcu, ok, nemoj mi nemoj mi pozajmljivati novac na koji ću ti vratiti kamatu hajde budi partner sa mnom u poslu ja ću raditi truditi se evo ga moj projekat e, smatram da ću zaraditi od tog projekta i e, mi sutra možemo podijeliti dobit možeš biti partner u mom poslu obzirom da sam tek na početku projekta ovaj, ti svakako meni pozajmljuješ na početku bit ćeš moj glavni partner i tako dalje tako dalje sve su to načini da Jedini razlog zbog kojeg zajmodavci izbjegavaju takav vid jeste ono što smo zapravo spomenuli, ne žele da snose rizik od e, mogućnosti da ta sredstva sutra, sutra izgube. E, I četvrta karakteristika jeste da državni aparat dakle, sankcioniše ili zakonom dakle, štiti njenu, njenu naplatu. Zato mi kažemo da ne postoji onaj suštinski poslovni rizik kod kamate. Ok, postoji rizik da vam, recimo, dužnik neće vratiti novac na vrijeme. Postoji rizik da e, vi ta sredstva nećete dobiti onda kada ste očekivali. Ali državni aparat takvu pojavu sankcioniše. E, ukoliko ste, dakle, zvanično ovjerili taj dug, zato je uvijek jako bitno, dakle, i kuransko načelo jeste da se dug zapiše, evidentira, u modernom kontekstu da prevedemo da se ovjeri kod notara, da se učini, jednostavno javnim da se to, da to bude vidljivo sutra priznato da ste nekom pozuj, pozajmili ili posudili veću svotu novca, dakle da e, takvu e, je li nevraćanje tog duga, nebitno je li kamatni ili nije, ovaj, država, će, država će sankcionisati. A ovdje u ovom slučaju, obzirom da, da govorimo o kamatnim e, dugovanjima, dakle e, državni aparat stoji iza naplate, posebno što kada govorimo kamatonosnim zajmovima, najčešće govorimo o zapravo bankama. Sada ćemo govoriti o razlozima zabrane kamate. Prije svega smatram da je izuzetno važno napomenuti kako je Kur'an zabranio kamatu. Zabrana kamate u Kur'anu ima četiri faze. Slično zabrani alkohola, dakle koji je zabranjen u tri faze, prvi put moralno se sankcioniše, jeli Uh, upotreba alkohola gdje se govori da je puno više štete od koristi, pa se onda ograničava da se ne smije stupati u namaz, molitvu, uh, pijan i onda na kraju se potpuno zabranjuje. Slična je situacija sa kamatom. Uh, prva faza jeste uh, ajetu suri Ar-Rum gdje Allah Jelushanu kaže zekat, ribel ali nasi, fela inda Allah. Dakle, ono što uh, pozajmite ili date na osnovu kamate kako biste, kako biste povećali jeli, svoje, svoje, svoj metak, znajte da se to ne povećava kod, kod Allaha. Odnosno, nećete zato imati nagradu i na ovaj način Allah Žušanu je dao do znanja da ne voli takav vid transakcije, ali je nije zabranio. Dakle, samo je moralno okvalifikovao kao transakciju koja je, koja, je, koja njemu nije, nije mila. Drugi, druga faza jeste ajet u suri En-Nisa. Jalla Želešanu spominje ranije narode, konkretno jevreje, gdje kaže wa riba wa kad nuhu anhu", dakle i uzimali su kamatu a bila im je zabranjena. Ovdje dakle već se pruža informacija da je kamata u ranijim božijim zakonima bila zabranjena i već se otvaraju vrata daljoj postepeno, jeli zabrani. Uh, treći, treći uh, ajet, odnosno treća faza uh, tretiranja kamate jeste uh, sura Ali Imranu koja Lađušanu kaže la riba Dakle, o vi koji vjerujete, ne uzimajte kamatu nad kamatom ili ne, ne budite bezdušni zelenaši. Ovdje se već ograničava uh, kamatonosno poslovanje gdje se zabranjuje dakle, pretjerivanje u procentima koji se naplaćuju na ime kamate. I zadnja faza jeste potpuna zabrana gdje gotovo cijelu stranicu e, i to na početku Kur'ana, odnosno Mushafa u Suri bekare e, e, dakle, e, potpuno zabranjuje, tretira kamatu gdje kaže, dakle, el riba, la dakle, dakle oni koji se, koji se bave kamatom, koji jedu kamatu, neće ustati drugačije, osim kao, oni, kao što ustaju oni koji je šetan izbezumio, dakle svojim dodirom. Allah zabranjuje kamatu, dozvoljava trgovinu i tako, odnosno unapređuje trgovinu i na taj način kamata je potpuno zabranjena kuranskim, kuranskim tekstom. Šta su razlozi zabrane kamate? često čujemo Informaciju, dakle, da oni koji govore uopšte o ekonomiji kažu da, da se cijela ekonomija danas bazira na kamati. Ne možemo kazati bazira se na kamati, to je jako krupno rečeno, ali da kamata jeste jako važan odnosno monetarni instrument u regulisanju, jeli, monetarne politike. Kamata je tu da jednostavno koristi se kao instrument da nagomilani novac jeli vrati u ekonomske tokove koristi se kao instrument za usporavanje inflacije za regulisanje jeli, cijene novca regulisanje investicija i tako dalje tako dalje dakle on utiče i na zaposlenost i na nezaposlenost ali razlozi zabrane kamate jesu dakle prije svega stalno povećanje dugova stalno imamo situaciju da oni koji su bogati postaju sve bogatiji oni koji su siromašni postaju stalno siromašniji banku smo definisali kao tačku susreta između onih strana koje imaju višak i onih strana koje imaju, imaju manjak e, ove strane koje su na manjku uglavnom nikada se ne obogate dakle bivaju nemaju pozitivan ishod osim ako se ne radi o pravnim licima ili poslovnim ili partnerima koji pozajmljuju novac za, za ulaganje u stalna sredstva u biznis i tako dalje ali uglavnom oni koji pozajmljuju ne bivaju bogatima. dug ne povećava odnosno ne pridodaje blagostanju e, oni koji pozajmljuju zajmodavci uvijek bivaju bogatijima. I generalno pojava dugovanja u društvu jeste negativna ekonomska pojava kojoj kamata i doprinosi. Kamata generalno kvari društvo, dakle ona ne doprinosi e, kreiranju nove vrijednosti. Spominjali smo na početku e, situaciju gdje vi pozajmljujete nekome 1000 evra, i taj neko vam tih hiljadu evra vraća uz kamatu, umjesto da tih hiljadu evra e, investirate, pa zaradite puno više nego što ste mogli, mogli, nego što ćete zapravo zaraditi na tom kamatonosnom e, poslovanju i transakciji. Naravno, postoji mogućnost da izgubite, da izgubite e, tako što će taj posao propasti, ali e, Kamatonosno poslovanje odnosno pozajmljivanje s kamatu ne ne stvara nikakvu novu vrijednost. Investiranje stvara nove vrijednosti. Investiranje doprinosi e, kreiranju novih radnih mjesta. Samo investiranjem se razvija ekonomija, nikako pozemljivanjem na na kamati. E, I samo poslovanje s kamatom nikada ne može povećati povećati e, bogatstvo u jednom jednom E, društvu. Također, kamata se smatra eksploatisanjem ili nepravednim prisvajanjem tuđe tuđe e, imovine i ono što smo kazali, dakle, jeste usporavanje procesa investiranja, a time u, ujedno i usporavanje generalnog privrednog, privrednog e, rasta. Ono što nam je jako bitno napomenuti e, u ovoj završnoj fazi e, današnjeg Predavanje jeste da kamata, kao što smo i kazali na samom početku, nije ekskluzivno zabranjena kuranskim tekstom, već je i ranije tretirana. Čak i u Kur'anu, onaj jajet koji smo spomenuli, dakle, ahzih nuhu anhu", uzimali su kamatu, ali im je bila zabranjena. Dakle, Allah Al nam govori da je kamata i ranije bila zabranjena po vjerskim zakonima. Ovdje se konkretno misli na jevreje, odnosno judaizam, odnosno danas, dakle, na stari zavjet, dakle u Deuteronom, deuteronomiji, odnosno Mojsijevoj knjizi broj 5, kaže, kaže se ne traži kamate od brata svog. Dakle, imamo striknu jeli, zabranu da se ne traži kamat od brata svoga. U evanđelju po Luki, dakle, se spominje pozemljivanje ne nadajući se ničemu, obzirom da je da evanđelj, odnosno Biblija, ne obiluje, eh, ajde da kažemo, zakonodavnom dimenzijom, već onako moralno-etičkom i ovdje se, dakle, moralno osuđuje pozajemljivanje na, na bazi eh, kamate. Eh, ono što je jako interesantno jeste da je kamata u antičkoj Grčkoj bila zabranjena, da su nju kritikovali i Platon u zakonu gdje kaže da se kamata potpuno treba izbaciti, dakle, iz upotrebu u, u društvu i ovaj, eh, Aristotel, dakle, u svojoj E, politici, u Nikomahovoj e, etici, potpuno dakle kritikuje kamatu i smatra je jako negativnom pojavom u društvu. Dalje, imamo e, zabranu kamate u prvoj fazi Rima, odnosno nastanka rimske e, države, kamatonosno poslovanje i sve kamatne transakcije su potpuno bile zabranjene do određenog momenta, dakle, kada e, rimska imperija već počinje da zauzima jeli, e, veće geografske površine, počinje se širi, gdje se počinje dozvoljavati kamatno poslovanje, ali uz ograničenja, prvo na 12%, pa je onda spuštana na 6%, odsto, odsto, ali uvijek su postojala ograničenja, odnosno regulacije te kamatne, kamatne stope. Također, e, prema kanonskim zakonima, dakle, e, u srednjem vijeku, Crkva je zabranjivala upotrebu kamate, čak su lihvari, odnosno oni koji su pozajemljivali uz kamatu, eks, ekskomunicirani na trećem lateranskom koncilu 1179. godine, a 1311. i 1312. dakle, dozvoljavanje takvog vida poslovanja se smatralo herezom. Dakle, oni koji dozvoljavaju kamatu, odnosno poslovanje, po jeli, ovom Koncilu koji je bio 1311. i 12. smatrani su e, da samo ako dozvole ne bave se, bave se svakako jesu heretici prema ovoj doktrini, samo ako smatraju to dozvoljenim oni spadaju pod, pod herezu. E, jako je važno pomenuti da je prva banka nastala u Genovi 1327. godinu, dakle ubrzo nakon svih ovih zabrana. Imamo tomu Akvinskog u srednjem vijeku koji također istražuje mogućnost izbjegavanja kamate odnosno izbacivanja kamate iz ekonomskog e, sistema, a opet to Makvinski, e, hajde da kažemo, veliki dio svog učenja jeste bazirao na, na e, grčkim, e, na učenjima grčkih filozofa. Naravno, kako vrijeme odmiče, razvijaju se banki, e, razvija se kamatno poslovanje, kamata postaje sve prisutnija u svijetu, ali opet imamo merkantaliste koji su o, se zalagali za niske kamatne stope i imamo svakako moderne ekonomiste kao što je Keynes, kao što je David Ricardo, pa čak u određenoj meri Karl Marx i svakako najpoznatiji kritičari jeste i Gezel koji su jednostavno u većoj ili manjoj mjeri kritikovali kamatu, smatrali je štetnom, smatrali da treba biti ograničena, smatrali da ne treba uzeti maha, smatrali da posebno Gezel da se potpuno treba izbaciti iz ekonomske prakse i da ona jednostavno, jednostavno šteti. Ova imena koja sam naveo e, nisu opšte poznata, ali onima koji se bave ekonomijom i tekako jesu. Radi se o očevima moderne e, ekonomije, velikim e, ekonomskim stručnjacima, onima koji su kreirali uopšte ekonomske do, doktrine i u monetarnim financijama i u generalnoj ekonomiji, koji smatraju da kamatu ili treba ograničiti, ili je treba koristiti samo kao instrument za e, sprečavanje određenih pojava u monetarnoj jeli, e, industriji ili jednostavno do jezala koji smatra da je potpuno treba izbaciti iz, iz upotrebe. Dakle, kamata, ono što je jako važno da naglasimo, često me nervira to pitanje, jeste zašto Islam zabranjuje kamatu, zašto samo Islam nije samo Islam. Kamata je stoljećima zabranivana, kamata je stoljećima kritikovana i kamata, do, hajde da kažemo, povećava jaz ili produbljuje jaz između siromašnih i bogatih. Bogati će uvijek biti bogati, siromašni će uvijek biti siromašniji. Naš neuspjeh kao ljudske rase jeste to što smo dozvolili da kamata postane izuzetno važan instrument u monetarnoj politici. Nismo pronašli model da koristimo druge modele u regulisanju monetarne politike. Nismo uspjeli dakle da nađemo alternativu i čak evo da budem brutalno iskren, i ovo što radimo i pokušavamo da radimo sa islamskim financijama, islamskim bankarstvom, jeste jedna zakasnela reakcija i blaga imitacija konvencionalnog modela uz jeli, pokušaje da se to uskladi sa šerijetom. Ali već je to toliko uzelo maha da države budu desetkovane. Posebno govorimo o ogromnim dugovanjima koje imaju jeli, siromašne države, pa se to u jeli je u stručuje na osnovu zateznih kamata, pošto te države ne mogu vraćati e, sve te dugove, pa se onda po, počinje uzimati u naturi, u, u resursima i tako dalje, dakle jednostavno to je jedan jako e, moćan instrument i alat za, za e, upropaštavanje i ekonomskih sistema, jednostavno e, alat koji podržava i produbljuje E, siromaštvo. Tako da e, kamatu, ono što je kaž, kazao Boži poslanik jeste da e, doći će vrijeme kada će se svi baviti kamatom. I oni koji se ne budu bavili kamatom, jednostavno e, prašina od te kamate će jeli, zahvatati. To vrijeme je već došlo. Činjenica je da svako novorođ, novorođenče, dakle što se upiše u matičnu knjigu rođenih već biva dužnikom. Uh, ukoliko naravno uzmete javni dug jedne države koji pripada svima nama, dakle svim građanima, to znači da uh, beba koja još nije svjesna sebe, nije svjesna svijeta oko sebe, već je postala dužnik nekome, ovaj, ni sami ne znamo kome, uh, ukoliko naravno uzmemo taj javni dug i podijelimo ga na broj građana, izračunajte, svi smo dužni oko 4,5 ili 5 hiljada evra, uh, a danas, a danas za to niko nije ni pitao i većina tog duga je zasnovana na, na kamati. To je ta prašina koja nas je sve zahvatila i zahvata nas, ali ovaj, svakako o tome treba govoriti. E, islamske financije su tu kao alternativa ovom vidu poslovanja. Nekada je vrlo lako uskladiti e, uz malo truda i napora dodatnim ugovorom, dodatnim tačkama ili članovima ugovora možete svoje poslovanje uskladiti sa šerijetom nekada je dakle potrebno malo truda nekada je potrebno mnogo truda da se uskladi sa šerijetom a nekada jednostavno ne postoji mogućnost da taj vid poslovanja ili transakcije uskladite sa, sa šerijetom i to treba, treba izbjegavati ali svakako treba uzeti u obzir i generalno svjetska ekonomska moderna kretanja treba uzeti u obzir i državu odnosno svijet u kojem živimo je treba uzeti u obzir uopšte činjenicu da ne možete u potpunosti implementirati ove norme koje su striktno vezane i za šerijat i tako dalje, tako da jednostavno potrebno je uložiti trud, dati maksimum od sebe da se to ispoštuje i naravno na koncu očekivati da ćemo manje biti odgovorni za to što nas ta prašina zahvata. Nekada smo s toga svjesni, nekada nismo, ali svako može dati, dati svoj trud, E, barem dakle, onaj koji ima je mogućnosti da račun plati na vrijeme bolje je da ga plati na vrijeme nego da mu se zaračuna ona zatezna kamata ovaj penal e, koji je također zabranjen e, naravno oni koji nemaju razumjet će se dakle ne mogu na vrijeme, na vrijeme platiti nisu u mogućnosti nisu krivi zato što im neko zaračunava tu zateznu kamatu i tako dalje tako dalje u narednom susretu ćemo malo više e, govoriti dakle o modernom kontekstu e, gdje ćemo kazati načine ili spominjati načine kako izbjeći kamatu i kako e, možda uz manje truda je li e, potpuno usaglasiti svoje poslovanje sa sa prihvatljivim modelima naravno ne možemo ići puno naširoko svaka, svaka investicija priča za sebe svaki biznis je priča za sebe svaka firma je priča za sebe i svaki pojedinačni individualni slučaj jeste priča za, za sebe ono što mene raduje jeste da e, ljude ovo zanima i da, da zaista me kontaktiraju u želji da i svoje poslovanje i transakciju ili e, jednostavno neku životnu aktivnost ili situaciju e, prilagode načelima islamskog islamskog financijskog ili ekonomskog sistema. Ja vam se zahvaljujem i toliko za ovaj put.